Dobar dan, moje ime je Kenan Crnkić, autor sam bestsellera o uspjehu, 7 tajni uspjeha i sreći, pazi kojeg Luka Franjić. Uspjeh je postići ono što želite, a sreća je željeti ono što ste postigli. Uspjeh bez sreće najtužnija je forma svakog neuspjeha. Kada se pogledate ogledalo u mojoj prvoj knjizi i zapitate da li sam zaista istinski sretan, da li živim svaku sekundu svog života onako kako ja to želim i kako da to postignem, dođite na, ja vas pozivam, veliki event pod nazivom Moj dan, 26. januara 2019. godine u Ljubljani. Kroz moje predavanje Tvoj novi život naučit ćemo se kako to biti sretan, kako to biti uspješan, ispunjen i iznad svega kako krenuti stranicu i započeti vaš novi život.